Nama je to neshvatljivo da se predsjednik vlade preko svog resornog ministra ne želi sastati sa tim ljudima i da se to riješi. Mislim da te ljude treba saslušati i pitati zbog čega primjerice na jednom odjelu gdje je 20 kabineta imaju samo dva fotokopirna aparata, gdje se svi ti službenici međusobno onda sučeljavaju, odnosno sukobljavaju, jer svi trebaju brzo napraviti svoje operativne stvari, a osnovni uvjeti za posao im nisu omogućeni. Da ne kažemo koliko im recimo klima ne radi, koliko je to sve tamo jedan džumbus i oni to već godinama ukazuju. Godinama su oni i krpali sustav, razgovarao se sa tim ljudima koji rade unutra, kako ne bi takve stvari isplivale van. Međutim, evo sad je stvarno kap prelila čašu, gdje vi morate svoj mjesec preživljavati sa 600, 500, 550 eura da bi vas se na ovakav način šikaniralo i ponižavalo. Dakle, nije mi jasan stav predsjednika vlade zbog čega je tako tvrd prema tim ljudima koji su važan dio sustava, zbog čega to toliko dugo traje i što će dulje to trajati, to će nam biti teže, jer možda ih i financijski uspije slomiti, a međutim ti ljudi kad se vrate jednom na posao sigurno neće biti efikasni i operativni kao što su bili do prije izbijanja ove krize. Prema tome, to će se sve obiti u glavu predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću i to je ono što sam jučer rekao, sa ovom energetskom aferom koja je sad izbila, gdje je on direktno povezan i odgovoran, s obzirom da je postavio ključne ljude u sustavu koji su tu aferu i prouzročili. Dakle, to je početak kraja Andreja Plenkovića i njegove vlade, a ovo je sad samo jedan od sustava. Mogu vam sad već reći da primjerice hitna pomoć također priprema svoje prosvjede, jer je nezamislivo da na ovo pitanje koje ste vi postavili, dakle to sad traje 40 dana, zamislite koje godine sve ti ljudi čekaju primjerice na jedan helikopter da bi mogli pomoći našim ljudima, da se tom sustavu ništa ne pomaže, a posljedica tog sustava je bilo primjerice onaj Zaprešić kada je umrla osoba jer nismo imali kola za hitnu pomoć i liječnika dežurnog za takvu situaciju. Prema tome, sav taj mi vama dajemo i sva ta upakiravanja, sve te, može neko to nazvati kriminalne nemare, ali to su po meni i kriminalne aktivnosti, s obzirom da smo jučer već pokazali da je u aferi plin, višak plina bio dobrano ukalkuliran i planiran, će sad doći na naplatu i bit će samo zanimljivo gledati kako će se i ostali elementi sustava buniti i prosvjedovati s obzirom da nemaju one osnovne uvjete za rad. I onda s jedne strane ljudi imaju 500 eura mjesečnu plaću, a s druge strane se ovako besramno već u drugoj aferi krade plin pred očima ljudi, a sve se prezentira mi vama dajemo.